Dobro večer svima, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i pojavili se u ovako velikom broju u ime svojih kolega iz predsjedništva Radio Kluba trenutno i u ime svih sadašnjih članova Radio Kluba i zahvaljujem vam na posjeti i na potpori i na vašem dolasku na ovaj zajedničko obilježavanje 35 godina rada Radio Kluba. Kao što neki od vas znaju, Radio Klub Pazin je dakle osnovan daleke 1973. godine, 12. siječnja. 12 osnivača su osnovala naš klub. U to vrijeme je primarno bilo znači, suradnja sa zajednicom i takvi aspekti komunikacije s društvom. Polako se uz nekoliko polaganja počelo razvijati i samo radioamaterstvo. Možemo se pohvaliti da je Radio Klub Pazin imao jako veliku konstantu kroz svih ovih 35 godina u ostvarivanju različitih natjecanja i do sad se može procijeniti da je ostvareno, to jest da je sudjelovano u preko 600 različitih natjecanja kroz povijest. A do 90. godina su dominirali najviše domaća natjecanja, ipak je i tada u to vrijeme Jugoslavija bila nekako puno veće područje pa se i puno više sudjelovalo u domaćim natjecanjima, a naknadno, znači nakon stvaranja države radioamateri su se više prebacili na neka međunarodna natjecanja, pa tako i mi. Od domaćih natjecanja tu su se najviše sudjelovalo u kupovima raznim Narodne obrane, Saveza radioamatera Jugoslavije, Kup Jadrana, Tesla memorijali. I to uglavnom znači na kratkovalnom području, a kroz ekspedicije na ultrakratkovalnom području. Sa pojavom računala, znači 1979. u Pazinu je složeno prvo računalo oko Z80 mikroprocesora. I to je bilo računalo Galaksija. Znači dobivalo se u kitu, slagalo se i poslije stavimo televiziju, svi sretni. Kupovali su se orlovi, računala naravno, a zanimljivost je da je Amstrad došao u Pazin jedan dan nakon svjetske premijere. Mislim da to nije malo stvar. Naravno, došao je u Radio Klub Pazin. Da je bila zainteresiranost dosta velika, zna se s tim što je osnovala kasnije i informatička sekcija, a u sklopu toga se napravilo i par onako konstrukcija. Danas, nakon 35 godina, kad gledamo nazad, 52% ljudi je završilo fakultet, ako se zna da je u društvu negdje oko 8% taj postotak, onda smatramo da je to jedna dosta zdrava sredina koja kroz svoje aktivnosti koje ste vidjeli potiče ljude na rad, na učenje, na predavanje, na proučavanje novih tehnologija, što ne može imati loš prijem kod ljudi. Evo, tako da smo stigli i do Siniše koji je doktorirao. Ne? Znači imamo čitav splet ljudi unutar radio kluba koji su tu priču prošli. Nije ni samo problem u lokaciji i problem je i u tehnici kojom Radio Klub Pazin raspolaže. Isto nije baš najnovijih datuma. Počelo se polako raditi i na tome da se osuvremeni. Kupili su se recimo novi radiogoniometri prošle godine za lov na lisice. Sad se polako radi na kupnji radio uređaja i slično. To ide polako, zacrtali smo se neki cilj i težimo ka njemu u sljedećih nekoliko godina i ako uspijemo u tome, bit će još jedan nivo gore i onda ćemo imati još jednu veliku lijepu temu za pričat na nekoj sljedećoj obljetnici, na primjer. Dakle, pozdravljam vas sve ispred Hrvatskog radioamaterskog saveza i drago mi je što vas vidim u ovako velikom broju ovdje večeras. Kao što me moj kolega predsjednik predstavio, ja sam Krešimir Kovarik, 95 kilo i predsjednik sam Hrvatskog radioamaterskog saveza unatrag nekih 4 mjeseca. Izuzetna mi je čast biti ponovo u Pazinu, ovdje sam, čini mi se, treći, četvrti put, nažalost ne toliko često koliko bi želio, prvi puta kao predsjednik Hrvatskog radioamaterskog saveza. Prvi puta sam ovdje u radio klubu bio negdje 1998. godine, znači pred cirka 10 godina i u principu tada ljudi koji su bili ovdje su još uvijek u klubu sa jednom drugom ulogom, znači vode taj klub,
sa puno, puno mladih novih članova. Evo, želim vam se svima zahvaliti na svih 35 godina rada i odricanja. Spomenuli ste više puta i nedostatak sredstava, vjerojatno će to biti stalno tako, tehnika će ići uvijek napred, uvijek će biti više toga za kupiti ili za napraviti nego što bude tih novaca u mogućem raspodjeli. Međutim, to zapravo, odnosno vaš taj kontinuitet rada u takvim okolnostima pokazuje da ta snalažljivost, ta inteligencija, da ta pazinska pamet nalazi rješenja i zapravo ostvaruje ovako zavidno velike rezultate. Drago mi je da danas imamo goste i predsjednika Saveza na državnoj razini i jako mi je drago čuti da i ranije nego što je bila ta pozicija sa već velikim interesom i na neki način radošću dolazi u naš grad zbog vaših djelovanja. Tako grad Pazin kao grad skromnih mogućnosti, o čemu ne bih želio puno pričati danas, mislim da ste dosta toga i sami rekli, ima prilično puno uspjeha u nevladinih, u sceni nevladinih udruga i dakako jedna najljepših zvijezda na tom nebu pazinskom je dakako i vaša.